Ti i drugi rezultati bit će temelj za budući rad s članovima u društvu distrofičara Istre, ali i za izradu nacionalne strategije za izjednačavanje mogućnosti za osobe s invaliditetom od 2015. nadalje. Povjerenstvo za osobe s invaliditetom Istarske županije ima zadaću donijeti županijsku strategiju za izjednačavanje mogućnosti za osobe s invaliditetom, što će pak biti temelj za izradu strategija u gradovima i općinama. Da se dobije stvarno stanje, znači u kakvom su položaju osobe s invaliditetom u Istarskoj županiji. Takav jedan seminar će biti u drugom mjesecu u suradnji sa županijom, gradovima i naravno sa vama medijima za koje ćemo svi tako zamoliti da nam pomognete dio odraditi sa osobama s invaliditetom u Istarskoj županiji, a zapošljavanje je definitivno najveći problem. 27% anketiranih kaže kako se ne može služiti javnim prijevozom jer nije prilagođen njihovim potrebama. 25,6% žali se na nemogućnost dolaženja do javno dostupnih informacija na internetskim mrežama. 34% steklo je dojam da se u medijima nepravedno govori ili piše o osobama s invaliditetom. Osobama s invaliditetom se mnogo govori, mnogo se toga se napravilo, a imali smo osjećaj i kada pitate osobe s invaliditetom, svi govore o diskriminaciji samih osoba s invaliditetom. Svaka ta anketa je trajala od 45 minuta do sati 15, jako je detaljna i mislimo da je iznjedrila puno dobrih podataka. Mislimo da smo ono što je najbitnije ako mene pitate, a to je da moramo još mnogo raditi na edukaciji. Županijom, gradovima i općinama te udrugama osoba s invaliditetom bit će pokrenuta kampanja. Ona bi još jednom trebala osobe s invaliditetom podsjetiti da u Istarskoj županiji postoji netko tko o njima brine, zaključuje Komar.